Let's go to the evening mass on this April 27, 2024 here in Medjugorje. It has been a lovely day. We have 21 degrees Celsius high temperatures today and 8 degrees Celsius low temperatures. I got a bit stronger jacket now for the evening. The wind is blowing a little bit. Could be chilly, we will see. And it has been busy, a lot of people in town, a lot of pilgrims. You can see by the bus already over there, again another bus. More buses over there. I have the impression there's going to be exceptional, a lot of people in Medjugorje this year. Another bus over there. Steady coming and going from the buses. We didn't have that like that the time I have been here. This is amazing to see.
njegove čuvamo i činimo što je njemu drago. I ovo je zapovjed njegova, da vjerujemo u ime Sina njegova Isusa Krista i da ljubimo jedni druge kao što nam je dao zapovjed. I tko čuva zapovjedi njegove, u njemu ostaje. I on u njemu. I po ovom znamo da on ostaje u nama, po duhu kojega nam je dao. Riječ Gospodnja. Ako ostanete u meni, riječ je moja, ako ostanu u vama, što god hoćete ištite i bit će vam. Ovim se proslavlja Otac moj, da donosite mnogo roda i da budete moji učenici. Riječ Gospodnja. Način ističe drugi Vatikanski sabor, održan u 1962. Uvijek se vraćamo na onu rečenicu iz dijela apostolskih. U Antiohiji se učenici najprije prozvaše kršćani. Tako su ih naime
nazvali pogani koji su živjeli oko njih, želeći time reći kako ti ljudi žive kristovski, jer je riječ kršćanin zapravo znači kristolik. Majko i živi onako kako nas je Krist učio, kako je on sam učio.